Stari zavjet Povijesne knjige Ezrina i Nehemina knjiga Uvod Knjiga Ezrina Ezrina i Nehemina knjiga čine u hebrejskoj Bibliji Septuaginti jednu, Ezrinu knjigu. Kako je Septuaginta zadržala apokrifnu grčku Ezrinu knjigu i dala joj prvo mjesto, Ezrina prva knjiga, knjiga Ezrina i Nehemina nazvana je tu Ezra druga. U kršćansko vrijeme ova je podijeljena na dvije knjige i tu je podjelu slijedila Vulgata, u kojoj je prva izrina knjiga isto što i jezra, a druga izrena knjiga Nehemija. Apokrifna grčka izrena knjiga u Vulgati je nazvana Ezra treća. Oznaka dviju knjiga po njihovim glavnim junacima, Ezri i Nehemiji, još je mlađa. Ušla je u tiskana izdanja Masoretske Biblije. Kao što je rečeno, Ezrina i Nehemijina knjiga, nastavak su dijela ljetopisa. Poslije 50 godina suženstva o kojima ne govori, on nastavlja povijest u trenutku kada je Kirov edikt 538. godine prije Krista dopustio židovima da se vrate u Jeruzalem kako bi tamo obnovili hram. Povratak je počeo odmah, ali su radovi na hramu prekinuti zbog protivljenja samarijanaca i bili su nastavljeni tek u vrijeme Darija I., Hram je dovršen 515. godine. U idućih pola stoljeća, isti Samarijanci su priječili da se ponovno podignu na Jeruzalema, kako stoji u Ezrinoj knjizi od prvog do šestog poglavlja. U vrijeme Artaksersa dolazi u Jeruzalem s novom skupinom ljudi Ezra, pisar na Perzijskom dvoru, zadužen za probleme židova. Dobio je dokument koji ga ovlašćuje da smije u zajednicu uvesti Mojsijev zakon priznat kao kraljevski zakon. Mora poduzeti stroge mjere protiv židova koji su sklopili brakove s tuđinkama. Ezrina knjiga od 7. do 10. poglavlja. Nakon toga je Nehemija, peharnik Artaksersov, isposlovao dozvolu da ide u Jeruzalem kako bi podigao zidove. Ovaj posao brzo završen unatoč protivljenju neprijatelja i grad je ponovno naseljen. Kako stoji u Nehemiinoj knjizi prvo poglavlje, prvi redak do 7. poglavlja, 72. redka. U međuvremenu je Nehemija imenovan upraviteljem. Ezra priređuje svečano čitanje zakona. Slavi se Blagdan sjenica. Narod ispovijeda svoje grijehe i obvezuje se obdržavati zakon. Kako vidimo u Nehemijinoj knjizi, sedmo poglavlje, 72. redak do 10. poglavlja, 40. redka. Slijede popisi Dodatne mjere i posveta zidova, 11. poglavlje od prvog retka do 13. poglavlja trećeg retka. Pošto se vratio u perziju, Nehemija dolazi drugi puta sa zadatkom da suzbije određene nerade do kojih je došlo u zajednici, kako čitamo u Nehemijinoj knjizi 13. poglavlja četvrti redak do 31. Kroz ovaj pregled se vidi da su te knjige jako važne za povijest židovske obnove poslije suženstva. Prva poglavlja Ezre dopunjavaju pouke koje se mogu izvući iz proroka Hagaja, Zaharije i Malahije. Te su dvije knjige jedini izvor koji imamo o djelovanju Ezre i Nehemije. Nastale su prije ljetopisa, a osobito koriste i doslovno navode suvremene dokumente, popise povratnika ili stanovnika Jeruzalema, dokumente perzijskih kraljeva, dopisivanje s dvorom, posebno Ezrin izvještaj o njegovu poslanju i zapise u kojima se Nehemija opravdava. Unatoč ovom obilju izvora, tumačenje Ezre i Nehemije puno je problema, jer su dokumenti koje tu nalazimo ispremetani. Popis povratnika dan je dva puta, u Ezrinoj knjizi drugo poglavlje i Nehemijinoj knjizi sedmo poglavlje. U ocijeku Ezrine knjige četvrto poglavlje šesti redak do šestog poglavlja osamnaest redak koji je pisan na ramejski, priča se o događajima iz vremena Darija, poslije događaja iz vremena Kserksa i Arta Kserksa, premda su se zapravo zbili pola stoljeća ranije. Spisi koji potječu od ezrene i Nehemije bili su rastavljeni na dijelove pa opet spojeni. Koristeći točne podatke koji su tu dani, Ezrin izvještaj može se rekonstruirati u ovom redoslijedu. Ezrina knjiga, sedmo poglavlja od prvog retka do osmog poglavlja 36. retka, Nehemina knjiga 7. poglavlje 72. redak do 8. poglavlja 18. redka, zatim Ezrina knjiga 9. poglavlje od 1. redka do 10. poglavlja 44. redka i Nehemina knjiga 9. poglavlje 1. redak do 37. redka. Ali ovaj dokument preradio je ljetopisac koji je neke dijelove stavio u treće lice, a još su nadodani popis prijestupnika, u Ezrinoj knjizi 10. poglavlje 18. redak, zatim od 20. do 44. i molitve. Ezrina knjiga 9. poglavlje od 6. do 15. redka i Nehemijina knjiga 9. poglavlje od 5. do 37. redka. Nehemijini zapisi obuhvaćaju ove dijelove. Prvo i drugo poglavlje, treće poglavlje od 33. redka do sedmog poglavlja 5. redak, 12. poglavlje od 27. redka do 13. poglavlja 31. redka. Ljetopisac je tu ubacio spis o ponovnom podizanju zidina, treće poglavlje od 1. do 32. redka. Popis svih sionista, sedmo poglavlje, 6. redak do 72. usporedan je sa Ezrinim drugim poglavljem. Deseto poglavlje drugi arhivski spis koji potvrđuje obveze koje je zajednica preuzela kod druge nehemine misije, 13. poglavlje. Okvir 11. poglavlja sastavljen je od ljetopisa, U njih su uvršteni popisi stanovništva Jeruzalema i Judeje, a u 12. poglavlju popisi svećenika i levita. Čini se da je ljetopisac htio raditi po tematskim cijelinama. U Ezrinoj knjizi od 1. do 6. poglavlja glavna je tema obnova hrama u vrijeme Darija. Sažao je u jedan postupne povratke i suženstva stavio u drugi plan lik Šežbasara u korist Zerubabela, načinio neku vrstu protusamarijanskog spisa. U nastavku knjiga predstavio je Ezru i Nehemiju kako rade zajedno na ostvarenju istog dijela. Ovaj način literarne kompozicije predstavlja velike probleme za povjesničare. Najraspravljenije i najteže pitanje tiče se kronologije Ezre i Nehemije. Po redoslijedu knjige, Ezra je došao u Jeruzalem 458. sedme godine artakserksa I. Kako vidimo u Ezrinoj knjizi sedmo poglavlje osmi redak. Anehemija mu se pridružio 445. godine, 20. godine istoga kralja, kako vidimo u Neheminoj knjizi drugo poglavlje prvi redak. Ostao je 12 godina, prema Neheminoj knjizi 13. poglavlje šesti redak, dakle sve do 433. godine. Otputovao je u Perziju na neodređeno vrijeme i vratio se ponovno na drugi boravak, još u vrijeme Artakserksa I. koji je umro tek 424. godine. Ovaj tradicionalni redoslijed drže dobri egzegeti, koji međutim prema točnim podacima same knjige ograničavaju Ezrino poslanje na samo jednu godinu i tako bi Ezra otputovao prije dolaska Nehemije. Drugi egzegeti naprotiv mijenjaju poredak, jer im se čini da Ezreno dijelo pretpostavlja kako je nehemino već dovršeno. Podaci za Ezru ne odnose se kao nehemini na kraljevanje Artaxerxa I, nego na kraljevanje artakserksa II i Ezra bi došao tek 398. godine. Konačno, slažući se da je Ezra došao iza Nehemije, ali ne prihvaćajući promjenu kraljevstva o kojoj tekst ne kaže ništa, neki novi egzegeti pretpostavljaju da je Ezra došao u vremenu između dviju neheminih misija. Uz cijenu korekture teksta u Ezrinoj knjizi 7. poglavlja osmi redak. Ezra bi došao ne u sedmoj, nego u 37. godini Artaxerxa godine 428. Svako od tih rješenja može navesti dobre razloge ali isto tako, svako od njih se sukobljava s poteškoćama. Problem treba ostaviti otvoren. Jedna jedina točka je sigurna: djelovanje Nehemije u Jeruzalemu od 445. do 433. godine prije krista. Za vjersko shvaćanje tih knjiga problem je uostalom drugotnog značenja. Sukladno nakani autora, one daju sintetički, ali ne iskrivljen pregled židovske obnove a da bi se ona shvatila važnije je poznavati ideje koje su je pokretale nego točan slijed događaja zahvaljujući liberalnoj vjerskoj politici koju su ahemenidi primjenjivali u svom carstvu židovi su se vratili u obećanu zemlju ponovno uspostavili bogoštovlje obnovili hram ponovno podigli zidove jeruzalema i živjeli ravnajući se po zakonu mojsijevu u zajednici kojom su upravljali ljudi iz njihova naroda to ih je stajalo samo lojalnosti, a nju nije bilo teško držati prema središnjoj vlasti koja je poštivala njihove običaje. Ovo je važan događaj. Rođenje judaizma, koje je bilo pripravljeno dugim razmišljenjima o suženstvu, a potpomognuto djelovanjem providnosti ljudi. Poslije Zerubabela, koji je obnovio hram, ali čiji mesijanski naslov priznat od Hagaja i Zaharije, u Hagajinoj knjizi drugo poglavlje 23. redak i Zaharijinoj šesto poglavlje 12. redak, ljetopisac ne spominje, pioniri ove obnove bili su Ezra i Nehemija. Sa svojim trima bitnim idejama, izabrani narod, hram, zakon, Ezra je stvarno otac judaizma. Njegova goruća vjera i potreba očuvati zajednicu koja se obnavlja tumače nepopustljivost njegovih reformi i posebne propise koje je postavio svojima. On je uzor pismo znanaca i njegova osoba postajala je sve važnija u židovskoj predaji. Nehemija je u službi istih ideja, ali djeluje na drugoj razini. U Jeruzalemu, što ga je obnovio i ponovno naselio, daje svom narodu mogućnost i volju za nacionalni život. Njegov spis, koji je osobniji od Ezrina izvještaja, pokazuje nam ga kao čovjeka osjetljiva i humana, koji ulaže svega sebe, ali ujedno mudra i promišljena, koji se pouzdaje u Boga, komu se često moli. On je ostavio veličanstvenu uspomenu i Ben Sirah pjeva hvalospjev onomu koji je podigao naše zidove razvaljene, kako piše u knjizi Sirahovoj 49. poglavlje 13. redak. Nije neobično da u ponovnom okupljanju zajednice oko hrama, a pod okriljem zakona, ljetopisac vidi ostvarenje teokratskog ideala, što ga je hvalio u knjigama ljetopisa. On dobro zna da to ostvarenje nije savršeno i da valja čekati drugo, ali više nego u ljetopisima ovisani o dokumentima koje donosi. Zadržava njihov partikularistički ton koji ispričavaju okolnosti, respektira njihovu šutnju o mesijanskoj nadi, šutnju bez sumnje nadahnutu časnom lojalnošću. On piše usred one epohe, četvrtoga do trećega stoljeća prije Krista, koju tako slabo poznamo, a u kojoj se Jeruzalemska zajednica, povučena u sebe, u šutnji obnavljala i duhovno produbljivala.